Danas je dan Gospodnji, Tvoje svjetlo sja, u mom srcu mir prebiva. Ti si put, istina i moj dom, blagoslovi Gospode svaki moj korak i dan što ti dam. Dobrodošli u našu duhovnu emisiju. Pred nama je 16. epizoda u kojoj nas kroz riječ Božju vodi fra David Sedlar. Danas promišljamo o 6. nedjelji kroz godinu. Nedjelji koja nas poziva na povjerenje, ustrajnost i duboku vjeru u Božju providnost. Ujedno živimo u posebnom vremenu, 800 godina jubileja i godini oprosta, vremenu milosti, obnove i povratka srca Bogu. Neka nas ova emisija potakne da zastanemo, poslušamo i otvorimo se Božjoj riječi koja i danas govori tiho, ali snažno. Hvaljen Isus i Marija, draga braćo i sestre. Dobrodošli u 16. epizodu Danas je dan Gospodnji. Pozdravljamo se iz Franjevačkog samostana i župe Svetog Antuna Padovanskog. Na početku ćemo se kratko pomoliti. Dragi Bože, dopusti da Tvoja riječ zahvati dubinu našega srca i svakodnevnog života. Neka Tvoje zapovjedi budu one koje će dotaknuti dubinu našega srca, da sve ono što danas čujemo bude plod našega novoga kršćanskog života. Moje ime je fra David Sedlar. Neka Gospodin današnju nedjelju, a čitav ovaj tjedan koji je pred nama, produbi kroz svoju riječ, da sve ono što ćemo danas čuti u Božoj riječi promijeni naša srca, promijeni naše mišljenje i o zapovjedima i onome što je Isus donio kao zakon i da upravo kroz ljubav koju nam evo danas nudi budemo pravi svjedoci i svjedočitelji evanđelja njegove radosne vijesti. Isus u svom evanđelju govori o tome kako ne treba dokinuti zakon, nego ga ispuniti. I upravo evo dopustimo sebi da Božja riječ zahvati dubinu našega srca i svakodnevnog života. Da upravo evo Isus koji ne dokida Božje zapovjedi, nego ih produbljuje, vodi nas u njegovu puninu, u puninu Božje ljubavi. Zato evo nemojmo se zaustavljati na vanjskom ispunjavanju pravila, nego uđimo duboko u dubinu ljudskoga srca. Poslušat ćemo riječ Božju, čitanje knjige Sirahove. Ako hoćeš, možeš držati zapovjedi, u tvojoj je moći da budeš vjeran. On je predate stavio vatru i vodu, za čim hoćeš pruži ruku svoju. Pred čovjekom je i život i smrt, što on više voli, to će mu se dati. Jer velika je mudrost u Gospodina, on je svemoćan i vidi sve. Oči Gospodnje počivaju na onima koji ga se boje, Gospodin zna svako djelo čovječje. Nije nikad zapovjedio nikomu da bude bezbožnik, niti dao dopuštenje za grijeh. Riječ Gospodnja. Blaženi koji hode po zakonu Gospodnjemu. Blaženi oni kojih je put neokaljan, koji hode po zakonu Gospodnjemu. Blaženi oni koji čuvaju propise njegove, čitavim srcem njega traže. Naredbe si svoje dao da se brižno čuvaju, a kad bi čvrsti bili putovi moji, da tvoja čuvam pravila. Milostiv budi meni sluzi svojem, da živim i tvoje riječi čuvam. Otvori oči moje, da gledam divote tvoga zakona. Pokaži mi, Gospodine, stazu pravila svojih i ja ću je čuvati do kraja. Pouči me da se tvoga držim zakona i čuvat ću ga svim srcem. Čitanje prve poslanice svetoga Pavla apostola Korinčanima. Braćo, mudrost doduše navješćujemo među zrelima, ali ne mudrost ovoga svijeta, ni knezova ovoga svijeta koji propadaju, nego navješćujemo mudrost Božju, u tajstvu sakrivenu, onu koju predodredi Bog prije vjekova za slavu našu, a koje nijedan od knezova ovoga svijeta nije upoznao. Jer da su je upoznali, ne bi Gospodina slave razapeli. Nego, kako je pisano, što oko ne vidje i uho ne ču i u srce čovječe ne uđe, to pripravi Bog onima koji ga ljube. A nama to Bog objavi po duhu, jer duh sve proniče i dubine Božje. Riječ Gospodnja.
Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Nemojte misliti da sam došao ukinuti zakon ili proroke. Nisam došao ukinuti, nego ispuniti. Zaista kažem vam, dok ne prođe nebo i zemlja, ne, nijedno slovce, nijedan potezić iz zakona neće proći dok se sve ne zbude. Tko dakle ukine jedno od tih, pa i najmanjih zapovjedi, i tako nauči ljude, najmanji će biti u kraljevstvu nebeskom. A tko ih bude vršio i druge učio, taj će biti velik u kraljevstvu nebeskom. Uistinu kažem vam, ne bude li pravednost vaša veća od pravednosti pismoznanaca i farizeja, nećete ući u kraljevstvo nebesko. Čuli ste da je rečeno starima, ne ubij, tko ubije bit će podvrgnut sudu. A ja vam kažem, svaki koji se srdi na brata svoga, bit će podvrgnut sudu. A tko bratu rekne glupane, bit će podvrgnut vijeću. A tko reče luđače, bit će podvrgnut ognju paklenome. Ako dakle prinosiš dar na žrtvenik, pa se ondje sjetiš da tvoj brat ima nešto protiv tebe, ostavi dar ondje pred žrtvenikom, idi i najprije se izmiri s bratom, a onda dođi i prinesi dar. Nagodi se brzo s protivnikom dok si još s njim na putu, da te protivnik ne preda sucu, a sudac tamničaru, pa da te ne bace u tamnicu. Zaista kažem ti, nećeš izići odande dok ne isplatiš do posljednjeg novčića. Čuli ste da je rečeno, ne čini preljuba, a ja vam kažem, tko god s požudom pogleda ženu, već je s njome učinio preljub u srcu. Ako te desno oko sablažnjava, iskopaj ga i baci od sebe. Da bolje je da ti propadne jedan od udova, nego da ti cijelo tijelo bude bačeno u pakao. Ako te desnica tvoja sablažnjava, odsjeci je i baci od sebe. Da bolje je da ti propadne jedan od udova, nego da ti cijelo tijelo ode u pakao. Rečeno je također, tko otpusti svoju ženu, neka joj dade otpusnicu. A ja vam kažem, tko god otpusti svoju ženu osim zbog bludništva, navodi je na preljub, i tko se god otpušteno oženi, čini preljub. Čuli ste još da je rečeno starima, ne zaklinji se krivo, nego izvrši Gospodinu svoje zakletve. A ja vam kažem, ne kunite se nikako, ni nebom jer je prijestolje Božje, ni zemljom jer je podnožje njegovim nogama, ni Jeruzalemom jer grad je kralja velikoga. Ni svojom se glavom ne zaklinji, jer ni jedne vlasi ne možeš učiniti bijelom ili crnom. Vaša riječ neka bude da, da, ne, ne. Što je više od toga, od zloga je. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, često mislimo da smo dobri vjernici ako ne činimo velike grijehe. Ne krademo, ne ubijamo, ne činimo preljub. No Isus ide dalje. On pita jedno jednostavno pitanje, što se događa u našemu srcu. Možemo često puta nekoga udariti, ali u sebi nositi ogorčenost, prijezir, mržnju. Izvana smo ispravni, ali izutra smo ranjeni i tvrdi. I zato Isus kaže, već i srdžba i prezir i uvreda razaraju odnos i udaljuju nas od Boga. Koliko često, draga braćo i sestre, u obitelji znamo reći teške riječi, u prometu izgubiti strpljenje ili na poslu ugovarati. Možda to ne smatramo velikim grijesima, ali takve sitnice postupno razaraju mir u nama i oko nas. Također Isus, u ovome današnjem evanđelju, govori da nije dovoljno samo ne ubiti, nego je potrebno iskorijeniti mržnju. Nije dovoljno ne sagriješiti tijelom, nego očistiti pogled, misli i želje. Jer nije dovoljno samo govoriti istinu kad moramo, nego živjeti tako da naša riječ uvijek bude pouzdana. I zato nam Isus daje u današnjem evanđelju jednu dobru uputu, a to je da kada god smo u svađi, kada god prinosimo Bogu na žrtvenik, da idemo i najprije se izmirimo sa bratom. Jedna bitna stvar, a to je da su odnosi važniji od forme. Nalazimo se pred korizmom, milosnim vremenom i pepelnica je već na vratima. I ovo današnje evanđelje je prilika da ispitamo sami sebe, kakvi smo prema sebi, kakvi smo prema drugima.
Možemo redovito dolaziti na svetu misu, moliti krunicu, postiti, ali ako godinama ne razgovaramo sa svojim bližnjima zbog neke stare svađe koja se desila u prošlosti, nešto nije u redu s nama. Bog ne želi naše molitve ako one ne vode prema ljubavi i pomirenju. Pomirenje nije lako, traži poniznost, a poniznost znači da ponekad moramo znati reći oprosti, iako možda i mislimo da nismo krivi. Ali Isus zna, mir u srcu vrijedi više od ponosa. I zato, draga braćo i sestre, bez pomirenja nema pravog bogoslužja, nema prave molitve, ne možemo slaviti Boga, a prezirati čovjeka. Ne možemo moliti, a nositi mržnju. Pomirenje nije slabost, nego snaga. Ono traži poniznost, hrabrost i vjeru. U našim obiteljima, među prijateljima, u radnim sredinama, pa čak i u crkvi, Isus nas poziva da budemo graditelji mostova, a ne zidova. Najljepši primjer u ovoj godini, koja je ujedno i Franjevačka jubilarna godina, jest Sveti Franjo Asiški. Ove godine slavimo 800. obljetnicu njegove smrti. Ujedno, ove godine u svim franjevačkim crkvama postoji mogućnost potpunog oprosta. I zato ovo evanđelje koje smo danas čuli jest nekako sažetak cijeloga Franjinog života, a ujedno i ispit savjesti za svakoga od nas kako bi se obratili i što bolje pripremili za ovo korizmeno vrijeme koje je pred nama. Sveti Franjo nam pokazuje da je ovo evanđelje moguće živjeti i danas. On evanđelje ne tumači, nego ga živi. Draga braćo i sestre, u ovom ljudskom životu, kada jednostavno nas sve poziva na neki grijeh, na neku pogrešku, Franjo je taj koji nam može biti primjer kako u poniznosti i prihvaćanju Božje volje možemo živjeti mirno i sa ljubavlju prema drugima. Isus od nas traži također jednostavnost i istinitost. Koliko puta nešto obećamo, a ne ispunimo? Koliko puta kažemo vidjet ćemo, a zapravo mislimo neću to učiniti? I takav način života stvara nepovjerenje. Roditelji često puta svojoj djeci obećavaju nešto, ali ne ispune, gube njihovu vjeru. Isto vrijedi i među prijateljima, supružnicima, suradnicima. Jer istinita riječ gradi povjerenje, a povjerenje gradi zajedništvo. Zato evo, Sveti Franjo je pred sobom imao snažan primjer kako evanđelje živjeti doslovno. Nije raspravljao koliko mora dati, nego je dao sve. Nije pitao koliko mora oprostiti, nego je praštao bez mjere. Nije tražio sigurnost, nego se potpuno pouzdao u Boga. Franjo je shvatio da je pravi zakon ljubav. Zato je mogao ljubiti gubavce, grliti siromahe, razgovarati s neprijateljima i navještati mir. Njegova poznata molitva, Gospodine, učini me oruđem mira, zapravo je sažetak današnjeg evanđelja. I kao što sam rekao, za njega evanđelje nije bila teorija, nego život. U njemu je vidio poziv na siromaštvo, da se osloni samo na Boga, na poniznost, da služi svakome, na mir, da bude brat svakom stvorenju i na onu radikalnu ljubav, čak i prema neprijateljima. I zato evo, draga braćo i sestre, dopustimo sebi da u ovome grešnome svijetu ne doživljavamo Božje zapovjedi samo kao jedan obrazac ponašanja, nešto što će ljudi primjećivati izvana, nego produbimo to poput evo Isusa u svoju dubinu, u dubinu našega srca. Kada ćemo si evo i ovo evanđelje čitati i promišljati o njemu, neka nam to bude i kratak ispit savjesti za ovo milosno vrijeme koje je pred nama, ali ujedno i za ovu godinu, jubilarnu Franjevačku godinu,
u kojemu možemo dobiti potpuni oprost ako ispunimo uvjete za taj oprost i posjetimo Franjevačku crkvu. Neka nam ova godina, ova nedjelja koju evo danas slavimo, bude poziv svakome od nas, da pojednostavimo svoj život, da se pomirimo s onima s kojima smo u svađi, da obnovimo molitvu i da učinimo konkretna djela ljubavi. Možda možemo započeti s malim koracima, jednim oprostom, jednom isprikom, jednim dobrim djelom, jednim trenutkom šutnje pred Bogom. Dopustimo evo sebi da ne budemo prosječni vjernici, nego vjernici koje Bog poziva na svetost. Da nam Sveti Franjo bude primjer kako u poniznosti i malenosti srca možemo živjeti evanđelje, radosnu vijest. Kako evanđelje ne treba biti samo pročitana riječ, nego naš život. Neka nam evo po zagovoru Svetoga Franje i ova nedjelja, a ili cijela godina koja je pred nama, bude blagoslovljena. Dopustite sebi, draga braćo i sestre, da u svojem životu znate slijediti svece i njihove primjere, a ujedno da opraštate svima onima koji su vas povrijedili. Jer ne smijemo biti licemjerni i oni koji će pred Boga dolaziti i tražiti ga oproštenje, a sami oproštenje ne znamo dati. Neka naš prvi korak u ovome tjednu bude da se znamo ispričati, da znamo oprostiti. I da upravo evo čista srca krenemo prema korizmi, prema milosnom vremenu i u susret uskrslome Kristu. Draga braćo i sestre, neka vam je blagoslovljena ova nedjelja, neka vas vodi prema punini njegova evanđelja i neka u svakome danu vašega života vas prati zagovor Svetoga Franje. Hvala vam što ste s nama dijelili ovaj sveti trenutak. U vremenu jubileja i godine oprosta, neka Gospodin obnovi ono što je umorno, izliječi što boli i učvrsti ono što je dobro. Ostanimo u molitvi, u nadi i u ljubavi. Mir vam i dobro. I neka vas Bog blagoslovi.